Turistička sezona je na vrhuncu i dok se većina drži mora, mi smo odlučili zaviriti behind the Adriatic. I dobro da jesmo, jer ovdje su nas dočekali najbistrija rijeka i najveća planina Hrvatske. Ili kako bi rekao naš današnji domaćin, pun velebit aktivnosti. Još uvijek rastemo, ali smo prava destinacija gdje ljudi dolaze, gdje se ljudi zadržavaju i uživaju u ponudi koju ovdje nudimo. Od travnja pa do studenog gosti koji ovdje rezerviraju svoj smještaj, rezerviraju ga na više dana. Zašto? Zato što smo mi ovdje nekakva polazna točka, nalazimo se u srcu Hrvatske, u srcu Like, u srcu između dva nacionalna parka, u blizini mora. Jel? Tako da gosti koji ovdje rezerviraju smještaj, jedan dan putuju na Plitvička jezera, što im je 40 minuta vožnje od nas. Drugi dan obilaze nacionalni park Sjeverni Velebit. Treći dan se kupaju u Senju, pa odlaze čak i do Zadra. Jel? Neki dan sam baš imao goste koji su pitali je li ovo nacionalni park, jer im se toliko sviđa ova priroda, nema puno kuća, nema puno ljudi, sve okolo šuma, ova rijeka Gacka prekrasna, čista, možeš piti vodu iz rijeke. Jel? A ja sam na to odgovorio, ne, ovo ti je još bolje nego nacionalni park i ne bi volio nikada da smo nacionalni park. Jer kad odeš u nacionalni park, tamo ti je gužva, turisti ne možeš proći. A ovdje kod nas imaš jedan prekrasan mir. Tako da u cijeloj toj priči treba zadržati mir i dostojanstvo, a i od toga lijepo živjeti. Jel? Tako da se ne predaš i novcu samo. A što se tiče formalnog obrazovanja, pa normalno da je to prva i osnovna stvar da bi se mogao dobro razumjeti posao u bilo kojem smislu, a pogotovo u turizmu. Dolaze vam ljudi iz cijelog svijeta gdje imaju razna očekivanja i onda formalna podloga i teoretska podloga je iznimno važna. Međutim, kroz godine rada i prakse vidiš da se i turizam mijenja, da se ljudi mijenjaju i onda se prilagođavaš. Njemci zovu Bavarsku na kriglu piva, a ja svakako zovem na kriglu ledene Gacke. Ali to samo uz velebit aktivnosti, jer mi vam nudimo i uslugu kajakarenja na Gacki, pa ćete obići skrivene kutke na tom kajaku i neistražene dijelove. A onda i biciklističke rute koje nudimo su oko Gacke doline gdje ćete upoznati povijest i pejzaž, kvad safari. Jel? Ali u svakom slučaju možete računati na to da smo mi user friendly ekipa, a da je ovo family friendly zona. Dođite, proveslajte na prozirnim kajacima po rijeci Gacki, jer to vam je jedina mogućnost u cijeloj Europi. Samo ih mi imamo. Šta sam trebao reći? Znaš šta me zeznulo? Ana, vrati se nazad.